Pozdrav svima Istrijanima. Nije nam bio problem doći ovdje, dapače. Doletili smo odmah čim je Monika zvala. Ja sam predsjednik udruge Hrvatski ratnik koja se bori za sve vrijednosti u hrvatskom društvu koje nam je Bog prepisao. I ujedno sam i predsjednik podružnice Skupine udruge Hrvatskog bila koje zajedno s nama imamo iste svjetonazor, isti cilj i zato smo se udružili da jednostavno moramo uzeti stvar u svoje ruke i spasiti domovinu. Ja sam jedan od onih 16.000 koji se 1991. borilo tamo i prolilo krv za slobodnu Hrvatsku. Govorim i ono oni koji su dali živote za Hrvatsku da bi mi danas imali slobodu kretanja, slobodu govora, slobodu odluke. Zato je bio rat, zato smo stvorili ovu državu da imamo pravo reći. Da ne živimo u tami, da se ne bojimo ništa govoriti i da se ne bojimo ništa napraviti. Ugledajte se na tih 16.000 ljudi koji su se tamo borili. Znači oni su vam pokazali kako se bori protiv puno nadmoćnijeg neprijatelja. Znači odnos i omjer snage je bilo 1:141 i mi smo pobjedili. Oni su vam pokazali da se morate boriti, koliko god da vas ima, morate se boriti, pobjedit ćete jer borite se za one najbolje vrijednosti, za obitelj, za svoju domovinu, za svoju zemlju, za ovu zemlju koju su vaši preci vama ostavili. Tu je poanta priča, morate se boriti za to. Ne smijete okretati glavu. Izabrali ste možda krive za ovo vaše gradsko poglavarstvo. Jesu, krivi su. Zašto? Pa zato što nije niko od njih rekao šta će u sljedećih 4 godine raditi točno, šta im je plan i šta misle ostvariti. Onda bi vi birali da ili ne. A oni nisu ništa govorili, kao što i u svim ostalim gradovima, županijama. Niko ništa ne govori, samo nešto obećavaju, a ništa konkretno. Napiši na papiru šta misliš raditi i šta misliš ostvariti u te 4 godine. Ako to ne ostvariš, vratit će sve novce koje si primio za svoju plaću i ideš van. Ča. A mi te možemo u bilo kojem momentu suspendirati i maknuti. Ako ne radiš to ono što si obećao, i onda se oni hvataju za ovo, dođe neki čovjek iz Srbije, tamo i počne kupovati. Što si ti došao kupi moju hrvatsku zemlju, potko tebi pravo. A ne možeš ti ništa tu graditi, ne možeš ti ništa raditi ako ti ovaj narod koji ovdje živi stoljećima nije odobrio. I to je vaše pravo, vašim rođenjem. Oni vas rade ludim i misle i daju vam do znanja da vi nemate šta. Nemate vi šta odlučivati, nemate vi šta primjećivati, nemate se vi za šta boriti. Ma nemoj. Uglavnom, taj izdajnik Plenković, svega hrvatskog, nije on taj koji odlučio ovo tu. Odlučili su ovi vaši koji ste vi izabrali ovdje. On samo moj zamjenuje nešto gore. Oni su svi dobili nešto. Jer ko bi zdravi razum dao da devastira ono što tu stoji tisućama godina, a da nije dobio neku lovu za to. Oni su svi potkupljeni, neki dokažu da nisu. Jesu. Pa ne možeš prodavati svoje. Pa ovi ljudi koji tu žive, to je tvoj narod. Ne ovaj tu. Ne ovaj ovdje. Pa ko je taj? Ko su ovi crnci šta rade ovdje? Ko to dovodi ovdje? Samo da vam kažem informaciju, 250.000 ovakvih crnaca je u Hrvatskoj danas. Do 2025. imaju plan 3 milijuna i dovesti. Jeste vi tog svjesni? Vi ćete gosti u svojoj državi. Pocrnit će na Hrvatsku. Meni neće, ja ću vjerojatno na tom putu izginuti, jer neću dati sigurno da mi to rade, ja da to gledam skrštenih ruku za sve one moji što su dali živote za to. Nisu dali živote za to da bi bilo ovo, nego su dali za ono što sam odmah na početku rekao, slobodu govora, mišljenja i odluke i kretanja. Znači ne mogu vam zabraniti, kućete se vi kretati. Ovo je vaše. I ako se budete postavili da je to vaše, onda ćete to i obraniti. Rekao sam ovdje koji je bio 4.000 ljudi je branilo 5 milijuna. Hrvatska je trebala biti zemlja za sve ljude koji vole Hrvatsku, koji cijene i poštuju te tekovine koje su, te temelje Hrvatske koje su stvorene u krvi. I dajte to poštivajte. Nije meni problem doći nigde. Hrvatska je moja zemlja, ja sam je obranio i stvarao i moja Hrvatska, ne možeš ti odlučivati u moje ime. Svi se moramo složiti za sve. Znači od nas, udruga Hrvatski ratnik i Hrvatsko bilo će za vas i za cijelu Hrvatsku raditi ono što moramo, što nam savjest naša nalaže. Mi ovo radimo zato što nam to savjest nalaže, ne zato što mi nemamo drugog posla.
Ne zato što mi nemamo zanimacije nikakve u životu. Svi smo stvarali i djecu i obitelj, jer smo mislili da je to ono što trebamo stvarati i raditi i izgrađivati našu domovinu. Dok su nam ostali u to vrijeme od 95. nadalje ukrali to. Mi moramo sad to ponovo vratiti i borba je na svim poljima. Da vam bude jasno, nije ovo jedino. Ovo je na svakom koraku u Hrvatskoj jer su ušli u sve pore društva. Imamo ozbiljan zadatak. Sljedeći puta, uskoro kad dođe neki izbori, onda čuli ste što trebate raditi. A ima neko koji će sve pripremiti i pravu opciju. Ovo nije politički govor, ovo je govor domoljuba kojem je srce tužno, ovo što mi se događa, ovdje mene to boli. Ja nisam političar i neću nikad biti, ali moram razumjeti politiku i pratiti politiku da bi se mogao boriti protiv ovih cirkusanata. Ako nas napadu fizički, onda nam to nije problem, ali ovo što nam radi, ovo je problem. Podvuklo i tiho. Ko što ste, ovaj gospodin rekao, podvuklo i tiho radi, ništa ne govore, samo crtaju nešto, piše, ko to gleda? Ko je ovaj odgledač? Koji dijete će uzeti tu kartu nešto gledati? Nitko. Neće ni skužiti dok ove napreke nepre ovog betona ovdje i kažu samo vi ne možete više pravo ovdje ići. I šta će to dijete? Aha, nemam pravo, dobro, onda idem. Kud ideš u svoje domovine, iz svog mjesta, tu gdje ti tvoj djed, pradjed, čukuni, tu ti su svi stvoreni ovdje. Vi morate to braniti i životom. Jer vredi umre za pravu stvar. Vredi umre za pravu stvar. Vrijedi. Hvala vam lijepo, znajte da smo za.